Želite li da vaše dijete uči kroz igru? Ovaj programabilni robot ne može se usporediti ni sa čim što ste ikada prije vidjeli. To nisu samo obične građevne kocke. To je edukativna igračka s ugrađenom snagom koja poboljšava inteligenciju vašeg djeteta kroz igru. Ovaj robot koristi električne blokove, mehaničke cupčanike i funkciju daljinskog upravljanja za izgradnju robota, automobila i robotskih ruku. Desetke modela koje možete izabrati. Također se može lako programirati i kontrolirati putem pametnog telefona / tableta, što djeci omogućuje samostalno upravljanje robotom. Tijekom igre suptilno njeguje logičko razmišljanje i praktične vještine djece, istovremeno ih upoznajući s mehaničkim principima i konceptima programiranja, što je smislenije od gledanja crtića ili igranja na telefonu. Izrađen od sigurnih materijala bez mirisa, njegove komponente su sigurno povezane, što osigurava sigurnost djece i daje roditeljima mir. Sada je savršeno vrijeme da kupite ovog robota kao poklon ili svakodnevnu edukativnu igračku za svoje dijete.